krenuti? Može. Ok. Evo ga, lijepi pozdrav. U sklopu manifestacije Noć muzeja mi smo odlučili malo više porazgovarati o temi sakupljanja sličica i albuma. Pa nekako u sklopu te teme želi smo pozvati jednu osobu koja je sakupljala sličice, pa nam može ispričati više o tome iz prve ruke. Dakle, pozvali smo našeg poznatog novinara, publicista, gospodina Miljenka Jergovića. Dobar dan i dobrodošli u Muzej čokolade. Dobar dan. Pa evo ga, za sam početak ja bih samo kratko ispričao o čemu smo mi to pisali u toj izložbi i što nas je to zaokupilo. Pa eto ga, dakle, sličice i albumi za sakupljanje nas zanimaju zato što su proizvođači čokolade upravo bili ti pioniri koji su krenuli sa tom pričom sakupljanja sličice i albuma. Oni su, dakle, u Francuskoj i u Njemačkoj pokrenuli te sličice kao nekakav marketinški trik. No, svi znamo da se to kasnije razvilo u nekom drugom smjeru, a zapravo cijela priča krenula je od viktorijanskih kartica za sakupljanje koje su trgovci nudili u skupljenu robu. To su bile male sličice u boji u vremenu kad je sve bilo crno-bijelo, dakle sve tiskovine, pa su ljude posebno zaokupljale i onda su ih lijepili u spomenare i sakupljali i onda su ih pregledavali doma i spremali na neka posebna mjesta. Međutim, ono što nas najviše zanima je nekako razdoblje 70-ih i 80-ih godina, pogotovo u bivšoj državi Jugoslaviji. Tada je bilo jako puno albuma koji su izlazili. Pa nama su svi ti albumi jako zanimljivi, neki su vizualno jako atraktivni, neki govore o raznim temama, a svi su oni obilježili djetinjstva mnogih generacija i postali su sami dio popularne kulture. Pa eto ga, da ne duljimo sa ovim uvodom, za početak ja bih vas pitao da nam opišete vaš prvi susret sa sličicama i albumima za sakupljanje, koje su to sličice bile? Da. Naime, ja sam stjecajem biografskih i generacijskih okolnosti zapravo pripadnik one prve generacije koja je sakupljala sličice koje nisu išle uz čokoladice. Dakle, prva velika kampanja tih sličica je bila zapravo Paninijeva kampanja za svjetsko prvenstvo 1970. Svjetsko prvenstvo nogometno u Meksiku. Ja te sličice nisam sakupljao, sam tad imao 4 godine, ali već 4 godine kasnije, kad sam imao 8 godina, skupljao sam sličice za svjetsko prvenstvo nogometno u Njemačkoj 1974. godine. Inače, u to vrijeme su još uvijek te, kako bi se reklo, proizvođači tih sličica imali jedan mali, kako bi se reklo, problem s tim kako uvjeriti publiku, kako uvjeriti djecu, kako uvjeriti ljude da sakupljaju sličice uz koje se ništa ne dobije. I onda je zapravo za sakupljeni album se sudjelovalo u nekoj velikoj nagradnoj igri u kojoj su strahovito bogate nagrade bile. Mislim, to za ono vrijeme pogotovo, to je bio neki luksuzni auto, svašta nešto neko ludilo. I onda je na takav način se kombiniralo sakupljanje sličica i nagradna igra. To je također vrijeme pojave jednog drugog jako važnog albuma u životu naše generacije i u našem odrastanju. To je bio album koji se zvao Flora i fauna. Jako dobro napravljen album na način onih, kako bi se reklo, prirodno-znanstvenih knjiga. Tu životinje i biljke o kojima smo preko tog albuma nešto naučili su nam se vjerojatno urezale više u pamćenje od svega što smo iz satova biologije u školi naučili. I to je dakle bio drugi važan album te generacije. Ali tad je zapravo krenulo to da se svake 4 godine u svjetska prvenstva Panini izdaje taj svoj album i sličice. Jedno vrijeme tokom 70-ih bilo i to da je uz Jugoslavensku nogometnu ligu također išao album, to se isto dosta masovno sakupljalo, ali ovi albumi svjetskih prvenstava su bili najfrekventniji.
I ja sam recimo sa jednim izuzetkom skupljao sličice do dan danas svih svjetskih prvenstava od 74. pa do... Znači i danas još sakupljate? Da, to, ne znam zašto to radim, to je u zadnjih 15 godina ušlo u modu da se odrasli bave tom ludorijom, ali ja sam to radio i to nije bilo baš moderno. Da, znači, zapravo ste sami krenuli sakupljati sličice ili su vas možda vršnjaci potaknuli na to, ili je to bilo popularno u društvu? Ne vjerujem da je to imalo veze s vršnjacima, to je naprosto bila neka moja lična, privatna sakupljačka strast, ko zna. Mislim, ko zna šta se dogodi u glavi osmogodišnjeg klinca da se na nešto navuče. Eto, ja sam se navukao na sličice i na albume. Pri tome moram napomenuti još jednu vrlo važnu stvar. U to isto vrijeme, u 70-ih godina, je i dalje Kraš uredno izdavao albume Životinjskog carstva i čokoladice sa sličicama Životinjskog carstva. I postojala je jedna, rekao bih, malobrojna sekta ljudi i klinaca koji su to sakupljali. Ja to, recimo, nikad nisam sakupljao, iako sam jako volio te Krašove čokoladice Životinjsko carstvo, to što je to bila među kvalitetnijim čokoladama onog vremena, a bila je jako tanka. Da, oni se ponose kao najtanja čokoladica na svijetu i dan danas. I onda je to strahovito davalo na okusu to što je ona bila tako tanka. Da, a i Kraš je jako dugo imao sličice koje ste morali lijepiti. Tako je, to se lijepilo karbofixom. Da. A dakle, kad ste sakupljali te sličice, jeste tražili roditelje da vam pomogu ili ste sami nekako, jeste imali možda neke inovativne načine kako ste kupovali sličice? Od roditelja se tražio samo novac. A sličice su se razmjenjivale i postojala je cijela ta neka klinačka kockarska scena igri sa sličicama. Ja u tome, recimo, nikad nisam sudjelovao, to mi je uvijek bilo nekako, ne znam, nešto mi se tu nije sviđalo ili nisam bio alfa mužijak, alfa klinac, pa da bi tu nešto zavladao, nego sam uvijek bio što dalje od toga, ali sam u razmjeni bio vrlo aktivan. Aha, da, u razmjeni duplikata. Da, mi smo razgovarali sa dosta posjetitelja izložbe koji su govorili o tim igrama koje su igrali u djetinjstvu i toga se baš sjeća kao neke lijepe uspomene, dakle te igre koje su se igrale da bi se osvojila neka sličica. Pa evo ga, sami ste rekli da je to neka vaša ludorija kada ste krenuli sakupljati sličice. U vašem tekstu Sličice Panini iz 2014. godine kažete da su se vaši bližnji pitali da li je to sakupljanje sličica normalno pod navodnicima. I sami kasnije nekako konstatirate da to možda nije normalno, ali nekako se stječe dojam da vas nije previše briga što to nije normalno. Pa što kažete o tome? Zašto ste rekli da to nije normalno? Pa, zapravo nije normalno jer nije sasvim objašnjivo. Pogotovo za odraslog čovjeka nije objašnjivo da, mislim, sakuplja sličice nogometaša i lijepi ih u album. I pri tome, mene zanima nogomet. Ja se zapravo cijelog života pratim nogomet u svim mogućim varijantama, ali nisam neki zaluđenik te vrste da bi sakupljao neke relikvije nogometne ili ne znam šta, niti sam neki prevelik navijač. I onda je dosta čudno da ja, recimo, sakupljam sličice nogometaša. To doista nije sasvim normalno. A ni u djetinjstvu to nije bila do kraja objašnjiva stvar. Jer naravno, svo vrijeme su postojali i klinci koji se time nisu bavili, koji se nikad na to nisu navukli i pri tome sakupljanje sličica nogometaša u to vrijeme imalo neki prizvuk neke malo i niže socijalno-intelektualne klinačke klase. Aha. Dakle, ti ako si pametan, darovit klinac, ako imaš neke široke interese,
ako ne znam, ideš u muzičku školu ili ne znam šta, onda se kao podrazumijeva da ti ne sakupljaš sličice. Ja sam bio iz skupine tih takozvanih pametnih i obrazovanih i ne znam kakvih klinaca, ali sam sakupljao sličice. Kako, zašto, nema u osnovi ni jednoznačnog, ni jednostavnog odgovora. Postoji nešto u čovjeku što je kolekcionarsko, što je sakupljačko, postoji ta neka strast za bavljenjem nekim sitnim i besmislenim stvarima u životu ili sitnim i besmislenim čak interesima u životu. A negdje iz te vrste tih sitnih interesa, kad pređemo nekoliko razina ili levela, kako se to danas kaže, dolazimo i do pitanja društvenog kolekcionarstva, sakupljaštva ili društvenog stvaranja svjetova od malih i naoko beznačajnih predmeta i dolazimo do muzeja i muzealiziranja svakodnevice i muzealiziranja stvarnosti. Upravo smo mi to povezali kada smo radili izložbu o sličicama i albumima za sakupljanje sa kolekcionarima koji također imaju taj moment sakupljanja, jer mnogi od njih ne sakupljaju samo iznimno vrijedne umjetnine, nego neki od njih imaju zapravo fiksacije na neke možda predmete koji nisu toliko vrijedni, ali svejedno im je to draža kolekcija i zbirka od neke druge koja je puno vrijednija. Tako da smo doveli i to u vezu. Recite mi, da li ste osim sličica nogometaša sakupljali možda neke druge albume ili isključivo nogometaša? Sakupljao sam taj album Flora i fauna, to mi je bilo jako važno. Ali nakon Flore i faune zapravo nikad više ništa. Jer su obično ti sporedni albumi sa kojima bi se pokušavalo napraviti neka marketinška igra ili zainteresirati klince ili zainteresirati publiku, obično bi to bilo nešto što je ili samo po sebi bilo nezanimljivo ili je pripadalo nekom iz moje perspektive odveć trivijalnom svijetu. Recimo, 70-ih je u neka doba bio jako u modi nekoliko sezona album sa sličicama iz serije Sandokan. I onda su neki klinci sakupljali tog Sandokana, meni je to uvijek bilo blesavo, nisam kužio, u čemu je štos. Niti sam volio Sandokana, a niti bih sakupljao sličice bilo koje televizijske serije. Naime, to je nekako preuska i preloša stvar da bi se pretvorila u album sa sličicama. A i sličice nogometaša zapravo znate da uvijek dolazi novo svjetsko prvenstvo, pa uvijek ima neki kontinuitet, pretpostavljam to je isto možda izazov. Ima i to. Znate da će uvijek postojati, da će se nastaviti ta tradicija sakupljanja sličica. Nama je užasno zanimljivo bilo promatrati albume koji su izlazili u Jugoslaviji 70-ih i 80-ih godina. Nekako nam se čini da se baš promiješala kroz te albume možda neka socijalistička ideologija, da se zapravo nešto treba naučiti kroz te albume i možda neka zapadnjačka popularna kultura. Pa upravo taj album koji ste spomenuli, Flora i fauna, tu se mogu naučiti o biljkama, opet u albumu o životinjama mogu se naučiti o životinjama. Tako da vjerujemo da je postojalo zapravo jako puno zanimljivih albuma. Ali evo ga, ja bih vas pitao još jednu zanimljivost koju smo saznali. Dakle, vi pišete u vašim tekstovima kako ste se i mijenjali za duplikate sa poznatim piscem i filmskim scenaristom gospodinom Aleksandrom Hemanom, koji je također skupljao sličice. Pa govorite da je on kasnije, kada se preselio u Sjedinjene Američke Države, nastavio sakupljati sličice, ali ste se prije toga mijenjali s njim za duplikate. Pa možete nam malo više ispričati o tome?
I što je gospodin Hemon skupljao? Da li isto sličice nogometaša? Naravno, pa svi smo to sakupljali. I pri tome, kad smo se Hemon i ja razmjenjivali, mi smo bili odrasli ljudi. Dakle, nije to priča iz našeg djetinjstva, to je priča iz 1990. godine, kad smo obojica imali 25-24 godine, mislim, to je dakle bilo to je bilo vrijeme kada smo završavali svoje fakultete, što je isto onako malo neobično, a opet se čini da je bilo jako davno. I za kraj, zanimljivo me vas pitati malo više o tome nekako kao da gledate s nostalgijom na to vrijeme sakupljanja sličica, što je naravno neminovno, pošto se to događalo i u vašem djetinjstvu i u mladosti, ali opet gledate na to vrijeme i na te sličice, pogotovo nogometaša, kako opisuju neko vrijeme drugačijeg nogometa, za razliku od onog današnjeg gdje se govori o milijunima eura koliko koštaju pojedini nogometaši, gdje su možda neke kultne stadione zamijenili neki novi sa nazivima komercijalnih banaka i slično. Pa da li smatrate da možda i danas postoje i dalje neke sličice kao hobi koje će nove generacije sakupljati, koje će možda se sjećati nekada u budućnosti, ili mislite da je možda jednostavno gotovo vrijeme takvih hobija i sličica za sakupljanje albuma? A mislim da će to sa sličicama nogometaša, sa nogometnih svjetskih prvenstava još neko vrijeme potrajati. Ali sa promjenama epoha mijenjaju se i interesi i na određeni način mijenjaju se uvidi u stvarnost. Današnje generacije i današnji klinci imaju naprosto neke druge interese, neke druge fiksacije i nužno samim tim i neka druga i drugčija sakupljaštva. Ali ono što će ostati trajno, ono što će biti uvijek, to je to da će uvijek ljudi, veliki i mali, sakupljati neke sitne i besmislene predmete. I da će uvijek sakupljati neke sličice. Recimo, postojala je u ono vrijeme pred samu pojavu mobilnih telefona, koja ne seže baš tako davno. Mobilni telefoni su nešto što je u našim životima jedva nekih posljednjih četvrt stoljeća. Do četvrt stoljeća, dakle 20 do 25 godina. I u vrijeme neposredno prije toga su postojale telefonske kartice za telefonske govornice, koje su bile različite i različitih proizvođača, različito su izgledale, imale su različite reklame, po sebi različite sličice i tako dalje. I onda se negdje pred kraj te epohe bila jako pojavila moda skupljanja telefonskih kartica, različitih telefonskih kartica. Onda su neki ljudi širom svijeta stvorili cijelu veliku kolekcionarsku mrežu. Stvorena je neka neviđena strast oko toga, oko tih telefonskih kartica i globalne razmjene sakupljačke telefonskih kartica. I vjerovatno danas postoje ljudi koji i dalje sakupljaju telefonske kartice, iako zapravo te kartice više u nekom praktičnom smislu ne postoje. Ali sve što je sličica je čovjeku predmet potencijalnog sakupljaštva. I to ste recimo u pravu. Tu sama materijalna vrijednost i zbirke i pojedinih dijelova zbirke nije uopće najvažnije. Ljudi doista sakupljaju sa ogromnom strašću i naoko sasvim bezvredne stvari.
Istina, tako je. I danas zapravo iz ovih sličica za sakupljanje zapravo se razvilo nekoliko smjerova dalje, pa imamo danas i karte za sakupljanje, kao neke igrače karte. Možda najpoznatije su one koje zasigurno svi znaju kao Pokemon karte, one su danas isto predmet sakupljanja diljem svijeta, pojedinci imaju već velike zbirke, a neka prva izdanja su jako vrijedna, tako da eto ga, mi isto vjerujemo da će i dalje trajati taj hobi, možda u nekakvim drugim oblicima. Ali eto ga, drago nam je što smo uspjeli s vama kratko porazgovarati, što ste nam mogli dati neki vaš osobni uvid u cijelu tu temu sakupljanja sličica i zahvaljujem vam se što ste se odazvali našem pozivu i što ste porazgovarali s nama. Hvala vam.